Djeca su najveća ljubota života i to zbog svoje iskrenosti, jednostavnosti, nepokvarenosti, nevinosti, čistoće duše i zato je baš svako dijete slika ona djeteta koja se rodila u Betlehemskoj kuštalici. Slika djeteta Isusa, a njegovu veličinu prepoznali su odmah svi i anđeli i voli vladare.
сына и Духа Святого. Аминь. Господь слава. Браши и сестры, его не могло быть лепший увод славы Божия от Бога вечи радостного приказа događaja koji je promijenio svijet. Taj događaj ima smisao u čitavoj povijesti, ali besmislen je ako ne mijenja mene. I zato želim da događaj Božića snažno djeluje u mome životu, da moj život upravo bude odraz onoga što slavi Boga koji se utjelovio i koji želi da nas spasi. Stoga ćemo evo moliti večeras u ovoj svetoj misi da Gospodin po svome rođenju uđe u naš život, da nas dotakne svojom toplinom, da mi budemo plemenitiji, bolji i pažljiviji jedni prema drugima, da imamo više vremena za Boga i svoje bližnje. Da bi Bog uslišao ove naše molitve, pokajmo se za svoje grijehe. Ispovijedam se. Vas, braćo, da si dobite za mene sve.
svake godine veselim dočekom rođendana tvoga sina. Sada ga s radošću primamo kao kupitelja, daj da ga bez straha ogledamo kao sunca. O Gospodu našem Isu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kralje Bog, po sve vijeke vijekova. Te ga isključeno rukom izvedi.
će ispuniti sve moje želje. Iz njegova potomstva izvede poruku o svom obećanju Izraelu spasitelja i spasitelja. Pred njegovim je dolaskom Ivan propovjedao poštenje i vraćanje svemu narodu Izraelu. A kad je Ivan dovršavao svoju trku, govorio je: nisam onaj za koga me vi držite, nego za mnom evo dolazi onaj komu ja nisam dostojao da riješiti opočeno njega. Riječ je. Sina, a pričeš mu nadnuti ime Isus, jer će
Što reći, večeras, kada nam je zapravo poruka izrečena na najbolji mogući način, dakle, poruku Božića, vaša djeca u svojoj unutarnjoj čežnji, da imaju roditelje koji će vjerovati, da imaju roditelje koji vole, koji ljube, prenijeli su poruku na način da bi se dogodila, da je ta poruka utemeljena, slušali smo rodoslovno, sve je zapisano. Tko i za koga dolazi na ovaj svijet i u kakvom vremenu i prostoru se rađa Isus. Znamo odnos ljudi spram Isusovog rođenja. Njegova obitelj koja je imala puno nejasnoća u svome životu, nije do kraja razumjela ono što im se događa u životu, kao što i mi, vrlo često da se radimo Bogu, ne razumijemo do kraja, ne razumijemo. Pokušavamo shvatiti, ali Bog je tako velik da ga mi ne možemo svojom pameću dokučiti. Ono što je prizemno, zemaljsko, mi to nekako dokučimo, neko prije, neko kasnije, ali nam se pokaže i prepoznamo ono zemaljsko, ono što je iznad nas, a okružuje svojom toplinom nas, a to je Bog, koji nije ostao izvan ovog svijeta, nego je želio doći u ovaj svijet, osjetiti ljudski život, nije tražio način na koji će spektakularno ući u ovaj svijet. Vi znate kako su neke velike prigode, kada su neke velike manifestacije, zapravo najbitnije kakav je ulazak. Pa kad pozađe u Rim, stvara se atmosfera spektakularnog ulaska, jer žele svratiti pozornost, žele obrnuti puno reklama, žele da se primijeti na njihovim rukavima ili ne znam čemu već, puno toga što nose, jer znaju da će na taj način profitirati, da će na taj način steći novac. Isus dolazi u ovaj svijet onako kako to i priliči Bogu. Jer Bog ne zna što je nas. Zato dolazi kao malo dijete. Ova djeca u sebi nemaju takvog poriva da pokore svijet. Oni pjevaju o Bogu s nadom da ćete vi čuti tu pjesmu koju oni pjevaju i da ćete ih posvjedočiti u svom životu da i vama ono što je njima važno, bez obzira što do kraja ne razumiju, važno je u vašem životu. A što se zapravo događa? Obitelj Josipa, Marije, Isusa, koji još nije rođen, krenula je na put iz Betlehema prema, iz Nazareta prema Betlehemu i na tom putu traži svratište, mjesto, bilo kakvo mjesto, čovjeka, otvorenog srca. Mi ćemo svi ostati u čudu, a zar je moguće? Zar je moguće da na tom putu nije bilo niti jednog čovjeka, niti jednog doma, niti jednog svratišta, niti jednog hotela, niti jednog hotela koji je htio primiti ljude koji su u velikoj potrebi. Žena je na vrhuncu da dođe samo što nije rodila. Neki su imali prostor, nisu htjeli kvariti komoditet, kao što to i mi vrlo često znademo reći, prevruće mi je za crkvu, prehladno mi je za crkvu, predugo je, prekratko je, što ću tamo, što ću ovamo, kako se događalo u životu tih ljudi koji su bili na putu kojim je išao Isus. I danas Isus korača tim putevima. Ono što je, draga braćo i sestre, odlikovalo blaženu djevicu Mariju je to da je živjela riječ Božja. Ona je živjela riječ Božju. Mi znamo riječ Božju. Neki više, neki manje, ali je dovoljno poznajemo, sad je potrebno da i mi tu riječ Božju živimo. Živit ćemo na način ako sebi dopustimo da se otvorimo dobroti, ljubavi, milosrđu, praštanju. Ako naš pogled ne bude usmjeren samo na mene, nego na one ljude koji mene okružuju. I možda više nego ikad, kad probijem, jesi, nije
su potrebni, dragi braći i sestre, svjedoci te vjere. Da i mi posvjedočimo da je u istinu Isus Bog i da njegovo rođenje je u istinu ne samo promijenilo svijet, jer vrijeme brojimo od rođenja Isusa Krista. Bez obzira što neki neće to spomenuti, ali od rođenja Isusa Krista mi brojimo vrijeme, jer to je vrijeme otkupljenja, spasenja. I zato evo, ova djeca žele da to vrijeme od rođenja Isusa Krista koje brojimo bude kvalitetno vrijeme. Vrijeme u kojem ćemo poraditi da zajedničko narodno, da kojem ćemo poraditi na dobroti, ljubavi, vrijeme, da kojem ćemo poraditi na obiteljskom zajedništvu. Božić je obiteljski vladar. Evo, želim da ovo Božiću zapravo osjeti se više nego ikad to obiteljsko zajedništvo, da zagrnete svoju djecu, ne samo fizičku, nego i riječima i zajedništvo i zajedničko molitvo, da se okupimo oko Božićih vjerki koje vjerujem da se nije ponavljati, da se okupimo oko obiteljskog stola i da u molitvi zapravo kažemo: hvala ti Bože što si se rodio za mene. Ja želim da budeš dionik moga života. Moj dom, moje srce neće dopustiti da ovom Božiću ne pronađeš stratište. Evo, to je poruka koju mi trebamo poslati Bogu. Da nećemo dopustiti da ovom Božiću Bog šeta ovom zemljom ponovno, a da nema mjesta gdje će se roditi, gdje će biti ugodno, toplo, fino. Neka naše srce bude otvoreno za Boga. A, draga braćo i sestre, otvoreno srce za Boga može biti samo onda kada smo spremni stati pred njega i reći da smo bez njega slabi i jedni. Da smo bez njega siromašni. Da ovo svjetsko bogatstvo, kada bi sve bilo naše, nije mjera koju je on sam. Pa evo, pokušajmo, braći i sestre, u ovom Božiću zapravo dopustiti Bogu da se rodi u nama. Vidjeli smo radost pastira, vidjeli smo radost ljudi, ovaca, magaraca, vola, jer su osjetili da se događa nešto u ovom svijetu posebno. Pa evo, želim da i mi, bez obzira što smo večeras jako raspoloženi za događaj rođenja Isusova, ne ostavimo na majskoj proslavi Božića, nego da se u mojoj rođeni dotakne svojom toplinom, svojom riječju, svojom blizinom Bog. Ako nas se dotakne Bog, onda ćemo dobiti jednu specijalnu snagu o kojoj sam jednom vam pričao, kako su živjeli u dvorcu kralj, kraljica i njihov mali sin princ. Jako su se lijepo slagali, uvijek su imali vremena jedni za druge, uvijek su bili radosni, veseli, i onda je kralj i kraljica su osjetili da u udaljenim mjestima njihovog kraljevstva ima puno ljudi koji su nesretni, prazni, koji su tužni, i onda su rekli sinu: sine, znamo da nas jako puno voliš, ali za tebe imamo jedan poseban zadatak. Želimo da odeš u jedno selo preko brda, da ovo što mi živimo, ovu toplinu, ovu radost, ovu ljubav, doneseš i drugim ljudima. I on je odmah pristao, bez obzira što ja ga volim svoje roditelje, pristao je da ode u svijet i da svijetu donese tu toplinu i radost koju su oni imali i jedni. Kada je krenuo, otac ga je zaustavio i rekao: daj ti jedan specijalni dar. I onda mu se dotaklo srca i on je osjetio toplinu i kaže: ovu toplinu koju ti osjećaš sada dok ti biram za srce, dajem ti kao snagu da i ti možeš dotaći ljudska srca i mijenjati. I dječak je krenuo u svijet i počeo je dijeliti tu radost s drugim ljudima, dotakao je srce mnogo.
sestre, upravo Božiću, Bog nam podaruje svoga sina i kaže, siđi u onaj svijet, u svijet koji ja to volim, među ljude koje volim, želim da im uneseš u život od ljudi radost, da im dotakneš srca, ali dajem ti znam da će prijeti na njih, da i oni jednim drugima dotaknu srce i da ih mijenjaju. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. Da smo braća i sestre.
Zato te molimo da ovom svetom službom još spremnije uđemo slavljenje Božićnog tajstva u Hristu, Gospodinu našem. Amen. Gospodinu s vama. I gore srca. Vam dajem, Gospodinu Bogu našem. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da uvijek i svaki zahvalimo tebi, Gospodine sveti Oče sve mogući i vječni Bože, jer je po tajnim djelovine riječi očima naše duše, Sinu onovo svjetlo tvoje slave, dok u Božićnom djetetu spoznajemo Boga, ulicu nama čeža za nebeskih dobrima. Iz toga sam je to ja kažem, da s prijestolima i gospodima i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo, koji su u Hristu ovdje svi.
Molimo ne gledaj naše grijehe, nego vjerovskoj crkvi. Daruj mir i licu kakve volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ od vijeke vijekova. Mir, Gospodi, bio uvijek s Vama. Družite mir jedni drugima. Thank you.
Koprivnice, želeći vas još jednom sve od srca pozdraviti, zahvaljujem ministrantima, čitačima,